Zvonko treba lijek. Ugodan je dan u zemlji igračaka, ali Zvonko se ne osjeća kao obično dok obavlja dostavu. Čika! To je gadna prehlada, Zvonko. Osjećaš se loše? Osjećam, Dina. Imamo švrgavicu. Psih! Zvuči loše. Trebaš ići liječniku. Liječniku? Ali nikad nisam bio kod doktora. Možda se izlječim samo sebe. Osim toga, malo me strah ići kod doktora. Zvonko, da tvoj auto treba popravak, ne bi te bilo strah ići kod gospodina Iskrića, zar ne? Ne, valjda ne bi. Pa naravno da ne bi. A liječnik je kao gospodin Iskrić. Samo liječnik ne popravlja stvari, nego tebe kad si bolestan. Jutros nemam puno posla na štandu. Ako želiš, mogu ići liječniku s tobom. Hoćeš? To će biti izvrsno. Vidiš, Zvonko, nije bilo tako strašno? Da, bilo je lako, lutko Dina. Da, liječnik je bio jako dobar. Dobar? Dobar. Tiha. Dobar? Dobar, da, jako mio. Sada možeš uzeti lijek koji ti je liječnik dao, pa ćeš biti bolje. Mislim da bi treba slita. Ako ja to nemam, onda to ne postoji. Prehlađen sam malo, curi nosić mi. Doktora za pomoć morao sam pitati. Jedva čekam ovaj lijek ja popiti. Rekao je doktor, brzo ću ozdraviti. Odmah se vraćam. Požuri Luzgodina. Čika! Izgleda da se Zvonko ne osjeća dobro. Hajdemo ga prevariti. Dođi, spori. Dobro, Grbo, pobro. Zdravo, Spori. Zdravo, Grbo. Čika! Gadno si se ti prehladio, Zvonko. Jesi, Zvonka ti je prehlada, gadni. A zašto ti uvijek sve krivo shvatiš? Onda, Zvonko, kako ćeš se osloboditi te hunjavice? Imam lijek od liječnika, lutka Dina je otišla po žliču da ga mogu popiti, znaš. O, da, moj ujak Slobo je uzeo ovu istu stvar. Je li djelovala? Reći ću ti za novčić. Onda je li djelovalo? Teško je reći. Prestao je šmrcati, ali je lijek učinio da se druge gadne stvari dogode ujaku Slobi. Znaš, popratni učinci. Popratni učinci kakvi? Dakle, prije svega ovaj lijek ima gadan okus, a ujaku Slobi lice se sve skupilo i otpala mu je sva kosa. Da, a onda mu je cijelo tijelo postalo ljubičasto. O, bilo je grozničasto. Da. Onda mu je glas stvarno škripavio. Da, pa je svatko mislio da je veliki ljubičasti miš. Ti šuti! Da, jadni ujak Slobo više nikada nije kihao, možda zato što mu je nos otpao. Pa pretpostavljam da je lijek djelovao, ali ti si vrlo hrabar. Ako ćeš ovo uopće kušati, onda sretno, Zvonko! Naravno, bila je odmah pored safarsa i mljevenog papra. Moram odnijeti ovo Zvonku prije nego mu hunjavica postane gora. Moram se sakriti prije nego lutka Dina dođe i nadjera me da Bobo i Bora traži lijek.
Gdje je taj dječak? Što se događa? Vidim vas dvojicu kako se krijete tamo. Čemu se smijete? Našalili smo se sa Zvonkom i izmislili smo veliku priču o tome što će mu lijek učiniti. Da, Zvonko se sada boji uzeti ga, pa je ostavio bočicu i pobjega. To je bilo pokvareno, vi zločesti goblini. Zvonko treba uzeti lijek da mu bude bolje. A onda će možda drugi put biti pametniji i neće se razboljeti. Oprostite, gospodine Klimavi, jeste li vidjeli Zvonka? O, zdravo, Dina. Ne, drijemam ovdje, tako da nisam vidio ništa, baš ništa. Čega? Oh, mrzim kad se to desi. Zvonko, dođi uzeti svoj lijek. O ne, to je grozna stvar. Čekaj, Zvonko! Pitam se gdje se sakrio? Čega? Zvonko, dođi ovamo! Zvonko je nestao! Kako je uspio tako brzo nestati? Čega? Bojim se uzeti taj lijek! Bojim! Čekaj, Zvonko, da ti objasnim! Zvonko je sigurno našao dobro mjesto za skrivanje. Bila sam po cijelom gradu i nigdje ga nisam mogla naći. Vas dvojice se trebate sramiti. A zašto bismo se trebali osjećati loše? Lijepo smo zaradili s našom šalom. Čega? Na zdravlje. Čekaj, Zvonko! Prevarili su to oni zločesti goblini. Lijek ti neće naškoditi. Neće? Ne, lijek možda nema predivan okus, ali ti neće učiniti one grozne stvari koje su ti Spori i Grbo ispričali. U redu, Dida. Ovaj put ću povjerovati Debi, a ne onim lažovim goblinima. Bila si u pravu. Nema predivan okus. Hej, ali već se bolje osjećam. Ovaj lijek djeluje odlično. Nema više prehlade. Izgleda da netko drugi mora uzeti lijek. Imamo žiliću. Ne boj! Bakni se! Nemoj mi davati lijek! Tko pronađe njegovo je, tko izgubi kiše. Doktora se nitko ne smije bojati. Ako njega slušaš, brzo ćeš ozdraviti. Bolestan sam bio, sad mi dobro je. Vjerujte mi, doktora, da slušat mora se.